Razbijanje Davinčijeva koda, svjetski hit. Čitali ste fikciju, sad pročitajte činjenice. Slobodna Dalmacija, Marijan Čisak, James Lou Garlow, Peter Jones. Bideške. Jedan izvorno, Christian Witness, to Pagan Planet, Prim Krev. Dva, Dan Brown, Da Vinci, Code, New York, Double Day, Godine gospodine 2003-235, Prim Autor. Tri, Sion, hebrejski Sion, Grežuljak u Jeruzalemu. Sion je predizraelski naziv Grežuljka u jugoistočnom dijelu Jeruzalema na kojem je ležao grad Jebusejaca koji je osvojio Davidov grad. Kao središte vjersko-nacionalnog života Židova, Sion postaje u pjesničkom govoru starozavjetnih knjiga sinonimom za Jeruzalem i za čitavu Palestinu. U doba progonstva Sion više nije topografski naziv, već simbol boginjenog grada, izraelske slobode i spasenja. Primjedba prevoditelja. Četiri, Holy Blood, Holy Grail, Prime Prev. Pet, David Klinghoffer, Books, Arts and Manners, National Review, 8. prosinac, Ljeta gospodnje 2003, Prime Autor. Šest, Dan Brown, intervju Matta Lauera, Today Show, NBC, 9. lipnja, godine gospodine 2003. Primjer Bauk. Sedam, Book Page, travan, godine gospodine 2003. Primjer Bauk. Osam, Julie Craig Hilliard, ABC Special Examiners, The Da Vinci Code Ideas, Publishers Weekly, Religion Book Line. Print out. 9. Engleski Vos, Eros, Prime Prev. 10. Cliff Staples, Lewis, godine gospodine 1898. do ljeta gospodine 1963. Britanski pisac. Napisao više djela na temu kršćanstva. Najpoznatije je po dječjoj trilogiji Narnijske kronike. Prime Prev. 11. C.S. Lewis, The Four Laws, New York, Harcourt, ljeta gospodine 1960. Prime Autor. 12. Kaj je blagoslovljen izvor tvoj i raduj se sa ženom svoje mladosti, primjedba prevoditelja. 13. Žena nije gospodar svoga tijela, nego muž, isto tako i muž nije gospodar svoga tijela, nego žena. Jedno se drugome nemojte uskraćivati, osim možda po dogovoru na neko vrijeme da se posvetite, molite. Zatim se opet sastajte da vas ne bi se to nas zbog svoje, vaše slabosti, u izdržljivosti uveo u napost. Primjedba prilobite. 14. The Templar Revelation, primjer obitelj. 15. Lynn Picknick i Cleed Prince, The Templar Revelation, Secret Guardians of the True Identity of Christ, New York, Simon and Schuster, godine gospodine 1997. 100. primjetba autora. 16. Biskup, godine gospodine 380. do ljeta gospodine 455. iz Ekonoma u Italiji, osnivače kršćanske sekte pelagijanizma, koji se kosi s načelima svetog Augustina. Prim Prev. 17. U izvorniku nije dobro da čovjek bude sam, znači nikom mu pomoć kao što je on. Primjedba prevoditelja. 18. Liza McLaughlin, Stari. 11. rujna godine gospodine 2000. Primjedba autora.
19. Ovaj pojam u hrvatskom je prijevodu pogrešno protumačen. Naime, u izvorniku knjige Da Vinci's Code javlja se pojam sakrit. I taj pojam nije jednostavan i u ovoj knjizi. Samo zbog dosljednosti prema dostupnom prijevodu knjige zadržajem prijevodu sveta ženstvenu. Baš imam ponoviti da se ne radi o nikakvoj svetoj ili ženstvenoj osobi. Što više izraz je preveden kao pojam, a ne kao osoba. Engleska riječ sacred ne odnosi se samo na nešto sveto, već može označavati nešto uzvišeno, nešto što se štuje ili obožava. Riječ feminine u ovom smislu označava isključivo ženski princip. Pravilan bi prijevod mogao glasiti uzvišeni ženski princip, no najpravilnije je da ako želite kraće pra boginja ili pra majka. Primjedba prevoditelja. 20. Feministički pokret, print prev, 21. izvorno, so drag, the comic, man. Primjedba prevoditelja. 22. spoj fikcije i činjenice, to jest činjenice su u službi fikcije. Primjedba prevoditelja. 23. Steven Goldberg, why men rule the show of Marvel. Dominance, Chicago, Open Court, Bune Gospodine 1993, 14, 18, 35, primjer malo. Vešati izvoma Under the Influence, How the Christianity Transformed Civilization. Primjer prer. 25. Družica, prijateljica, primjedba prevoditelja. 26. Verena, Zinserling, A Woman in Lewis and Law, New York, Abner, Schwab, Ljeta gospodine 1982, 39. Primjerba autora. 27. Alvin G. Smith, Under the Influence, Gwen Rapids, Me, Zondervan, Ljeta gospodine 2001, 98. Primjerba autora. Godine gospodine 1487, prim prev. 29. Jenny Gibbons, Recent Developments in the Studio of the Great European Witch Hunt, Covenant of the Goddess, www.cog.org, Witch Hunt, HTML, primjedba autora. 30. Ibiden, prim autora, jedan Ibiden, prim autora, pristigla, Ibiden, primjedba autora. 33. Crkveni sabor ili vijeća poznat je po zapadnjačkom sinonimu koncilja, primjedba prevoditelja. 34. Crkveno professtvo, primjedba prevoditelja. 35. Ibiden, primjedba autora. 36. Robin Briggs, Witches and Neighbors, New York, Penguin, Ljeta gospodine 1998, prim autora. 37. Ross Clifford, Philip Johnson, Jesus and the Goats of New Age, Victor Books, Colorado Springs, godine gospodine 2003, primjedba autora. 38. HTTP, www.cog.org, witchhunt.html, prim autora. 39. Kralj Ahas, prim prevoditelj. 40. Pjesma o vrsnoj ženi, prim prev. 41. Rodoslovljen, prim prev. 42. Gnosticizam je mješavina više religija, poput babilonske, astralne, mitologije, židovske, kabalistike, egipatskih, bogova, perzijskog dualizma i idealističkih elemenata grčke filozofije. Kršćanski se gnosticizam unutar pravovjernog kršćanstva smatra heretičkom naukom. Primjer, prev. 43. Mržnja prema ženama, primjer, prev. 44. Prvi poznatiji ranokršćanski pisac, primjer, prev. 45. Crkveni učitelj iz 4. stoljeća, primjedba prevoditelja. 46. David Barkut,
Dictionary of Early Christian Beliefs, Peabody, Noah, Henderson, Shakespeare, Prim Auto 48 mrzilo je žene primu prema 49 pandalnicu u kraljevci svetog kraljevci primu prema 50 Robin Morgan Woman's Voices Quotations by Woman John Johnson Lewis www.womanhistory.about.com Library Pool Blog.com Morgan Prim Autora Kristijan poznat autor sudskih trilera Prim Prega Se to Pavlom i datumi toliko su dobro utvrđeni da se nekoliko suvremenih učenjaka u svome radu o Pavlu uopće nije trudilo spominati ovu temu. Primjerice u jednoj akademskoj disertaciji jednog od najradikalnijih suvremenih stručnjaka na području Novog Zavjeta, Hendrikusa Bojsa, sa sveučilišta Emory, samo se usput spominje da su Pavlove tvrdnje u prvoj poslanici s Romanima u cijelosti usklađene s drugim primjerima unutar židovske polemike u 40. godinama prvog stoljeća poslije Krista. Vidi George Lyons, Pauline, Autor, Beware, Towers, Snew, Understanding, Atlanta, Goa, Scholars Press, godine gospodine 1985. 203. Elen Pavels, stručnjakinja za Novi Zavjet, koju će moći spominati jednostavno i bez ikakve diskusije, datira Pavla u prvu priču. Zbog toga kako bi mogla napisati knjigu o sukobljenim viđenjima Pavla što je bilo prisutno